Pozdrav, ja sam Valentina, ja sam strastvenica. Strast je meni u potpunosti promijenila život. Prije strasti sam također upisivala mnoge seminare, radionice, svašta nešto. I ne mogu reći da je to isto nije dosta utjecalo na moj život i donijelo neke pozitivne i lijepe stvari, ali na strasti je to nešto što je kontinuirano. Nešto što ima svoj tok i stalno daje rezultate. I stalno vidim taj napredak koji je i dosta opipljiv i materijalan, ajmo reći. Ines i Sanja su posebne učiteljice, u njih imam apsolutno povjerenje, jer znam da sve što god da nam daju, daju jer su to isprobale same i zato što znaju da to stvarno djeluje. O tome kako su njih dvije inspiracija, ja bih mogla snimiti dugometražni film jer stvarno su posebne. Uz pomoć rada na strasti sam svoj život i svoj stav prema životu jako promijenila. U mnogim segmentima sam izašla iz svojih kutica, izašla sam iz područja poznatog, izašla sam iz zone komfora i usudila sam se u nekim sferama života pokrenuti stvari koje se sama bez tog sigurno ne bih usudila. Ima tu još mnogo, mnogo prostora za napredak, ali već i ovo što sam do sad napravila je stvarno velika stvar. Tu mi je pogotovo pomoglo to što sam dosta otpustila strah koji me u svemu tome kočio, a pokrenula strast. Također sam tu osvijestila i još uvijek zapravo osvješćujem mnoge neke podsvjesne i nesvjesne stvari koje su tu bile i radile svašta u mom životu što nisam željela. I kroz sve te tehnike i prakse koje radimo spoznala sam zapravo da je život magija, a da je čarobni štapić samo u mojim rukama, u ničim drugim. Jedna od posebnih stvari u strasti je ekipa. Naše strastveno pleme, kako se volimo nazivati, to je nešto posebno. Napokon imam ekipu s kojom mogu pričati o čudnim stvarima bez da me čudno gledaju. Tu smo svi uvijek jedni za druge, pomažemo si. Tu smo zajedno u najljepšim trenucima života i u najtežim trenucima života. Inspiracija smo jedni drugima, motiviramo jedni druge, potičemo se i stvarno sve prolazimo zajedno. To je nevjerojatno koliki vjetar u leđa jedni drugima dajemo.